Damir Šlogar, osnivač i kustos Muzeja povijesti videoigara u Zagrebu. Moj prvi susret sa bilo kakvom video igrom, ne mogu znati točno godinu, pretpostavljam da je bila negdje 78. možda 79. bila je jedna kućna konzola, jedan od onih ranih Pong klonova kod jednih prijatelja. Znači, baš pravi originalni Pong, kako se to nekad zvalo, TV igre. I to je bio taj trenutak kad sam u neku ruku znao da će to imati nekakve veze sa mojim dalje životom, mojom karijerom i slično. Znači, ja bi mogao igrati taj Pong vjerojatno kao dijete, nisam imao na 10 godina u to vrijeme, vjerojatno dan i noć bez prestanka. Naravno, jako teško izabrati šta bi mi bila omiljeni izložak u muzeju, to bi bilo vjerojatno isto kao kad te pitaju koje ti je omiljeno dijete, naravno. Kroz svako neki period imao sam nekakvu svoju omiljenu igru, nešto što me držalo dugo vremena, nešto što me inspiriralo za moju daljnju karijeru i slično. Pa možda da krenem onda od ranih 80-ih i prve igre koje se jako dobro sjećam, Manic Miner, Matthew Smith, programer iza nje koji je sam napravio sve od grafike i muzike. Prvi put kad sam vidio igru napravljena je bila za ZX Spectrum, igra koja je sama po sebi izgledala kao što su izgledale one velike igre koje si mogao igrati na arkadama. Znači nešto što si u svojoj sobi mogao igrati, a da je stvarno imalo tu isto nekakvu kvalitetu osjećaj da stvarno imaš arkadu u svojoj sobi. Dolazi negdje sredina, kraj 80-ih, već 16-bitna računala i tu imamo elitu. Postojala još u stvari na 8-bitnim računalima, ja sam igrao nešto malo, tamo puno više na 16-bitnim. Igra koja je možda bila najinspirativnija za mene što se tiče profesionalne karijere. Isto to je jedna moja prvih kolekcija igara koje sam skupio i za to mi je trebalo neki 15 godina. Igra koju sam igrao mjesecima, vraćao se nazad na nju i mislim da bi još mogao igrati danas kad bi imao malo više vremena. Onda dolazimo negdje do, rekao bih, sredine 90-ih, možda čak i ranih 90-ih i tu je Civilizacija. Civilizacija 2, da budem precizniji. Sid Meier, genijalan programer sa gomilom strateških igara iza sebe, napravio jednu simulaciju koja se stvarno mogla igrati dan i noć, koju sam igrao pa sigurno jedno 3 do 4 godine vrlo intenzivno. Uglavnom u single player modu, ali nakon toga nešto malo u multiplayeru, ali to je igra koja je stvarno ostavila jako velik utisak na mene. I kad dođemo do recimo 2000-ih, tu je nešto lakše mi bio izbor za izdvojiti. Dakle, tu bih stavio cijelu Dark Souls i Demon Souls seriju od Hidetake Miyazakija, jednog od najboljih game dizajnera svih vremena, popularnog i danas po svojoj Elden Ring seriji, ali ovo je njegova serija igara gdje je svaki nastavak izlazio u razmaku od nekih recimo 5 godina, tako da sam kroz čitavu jednu dekadu pa i duže mogao stvarno uživati i igrati te igre. Su bile igre koje su imali najveći utjecaj na moj život, ali vjerujem da me pitate opet za tjedan, dva, vjerojatno bi izabrao nešto malo drugačije, ali ove igre bi uvijek vjerojatno bile na mojoj listi. Evo, to bi bilo više manje to što se tiče mojih omiljenih igara, i to onog čega sam sjetio u ovom trenutku, naravno za jedno tjedan, dva možda bi to bili neki drugačiji naslovi, ali dosta blizu ovo što sam sada izabrao. Biće jako zanimljivo vidjeti u novim nastavcima što će naši drugi gosti izabrati kao njihove omiljene igre, kao igre koje su stavili najveći dojam na njihov život.